Univerzitetski gradić Chapel Hill izgleda kao sretno mjesto nakon jedne od neočekivanih snježnih oluja. Ali samo nekoliko tjedana ranije, student stomatologije Dea Barakat i njegova supruga Išogorica bili su ubijeni, navodno od ruke fanatičnog ateiste. Sally Ayad kaže da je bila toliko užasnuta da isprva nije znala kako reagirati. Čovjek je tužan, ljutit, ali onda pogledaš svoju djecu i sebe i osjećaj straha te preplavi jako brzo. Obitelj Ayad je dio zajednice od oko 38.000 muslimana koji žive na području Chapel Hilla i susjednog Ralija. Odrastajući ovdje, Sally Ayad se osjećala kao prosječna američka djevojčica. Svirala sam klavir, bavila se sportovima, bila u izviđačima, Girl Scouts, prodavala kekse. Nekad poznatije po proizvodnji duhana, ovo područje, nazvano Triangle, počelo je privlačiti tehnološke kompanije i istraživačke laboratorije još 60. godina prošlog stoljeća. Preobrazba regije u high-tech koridor sa univerzitetima poput ovog ovdje također ju je učinila magnetom za visoko obrazovane imigrante. Za mnoge među njima, uključujući i muslimane, to je bilo ispunjenje američkog sna. Mohamed El Gamal je vlasnik kompjuterske tehnološke tvrtke. Kaže da njegova vjera ranije nije bila problem. Mislim da su muslimani živjeli ovdje kao svaka druga vjera, dugo, dugo vremena. Toranj kapelice na Univerzitetu Duke, utemeljenom kao metodistički koleđ, planirao je međuvjersku gestu prema svojim muslimanskim studentima i osoblju u januaru. Poziv na molitvu došao bi iz zvonika kapelice. Profesor islamskih studija Omid Safi nezadovoljan je da je plan bio obustavljen nakon što je univerzitet primio prijetnje nasiljem. Mi bismo na mnogo načina trebali držati svijeću za što znači biti uključiva pluralistička zajednica. U stvari, ukoliko ne možemo takve stvari raditi na kampusu koleđa, gdje bismo ih onda trebali raditi? Unatoč nazadovanjima, Sally Ayad je optimist. Kao zajednica to ćemo prebroditi i izaći iz toga bolji. Iskreno rečeno, ne bih željela biti nigdje drugdje. Zabrinuta je međutim da će njena djeca biti suočena sa bigotizmom, a možda čak i nasiljem, koje ona nikad nije vidjela dok je odrastala.